Gospođo Kopljar, upravo smo čuli predavanje pod nazivom Drvo je prvo. Koja je poruka ovog skupa? Pa Drvo je prvo je promotivno-edukativna akcija koja je nastala i odnosno sprovode je u suradnji Hrvatska gospodarska komora, Ministarstvo regionalnog razvoja, šumarstva i vodnog gospodarstva i Hrvatske šume. Dakle, njen osnovni cilj je povećana uporaba drva u Hrvatskoj kojeg imamo. Jer znamo da je, evo samo jedan podatak, da je preko 48% teritorija Republike Hrvatske pokriveno pod šumskim zemljištem. Tko je sve od eminentnih stručnjaka sudjelovao u ovoj raspravi? Pa između ostalog danas su na predavanju osim mene bili profesori sa Šumarskog fakulteta, profesor Turkulgin koji je mislim jedan od eminentnih stručnjaka u zaštiti drva i drva u graditeljstvu i gospođa Danijela Domljan koja radi na katedri za dizajn. Kakvu poruku danas šaljemo iz Splita ovdje sa Žnjana? Pa mi u Splitu smo već 3. godinu za redom, moram reći da smo jako dobro primljeni, da ste vi jako dobri domaćini i nadamo se da će tako se nastaviti i dalje. Dakle, cilj nam je promovirati prirodne materijale, vi više imate kamena nego drva, ali i drvo i kamen mogu ići zajedno, bez daljnjeg. Dakle, suradnja, prilagodba, to je nešto što će nam, nadam se, donijeti prosperitet. Skup ima svrhu arhitektima i građevinarima predstaviti dva aspekta uporabe drva. Jedno su njegove prednosti i tehničke i funkcijske, ali ponajprije estetske i ponovno iskazati arhitektima i građevinarima kako te prednosti trebaju opetovano na njih ukazivati i koristiti ih i upozoriti na neke nedostatke primjene drva kao što su mogućnost propadanja u vanjskim uvjetima ili njegova dimenzijska nestabilnost kod primjene na podu primjerice i upozoriti na načine na koji te nedostatke možemo eliminirati ili umanjiti. Suradnja sa kolegama, kvaliteta ovog skupa? Kvaliteta skupa je izvrsna. Ja moram reći da sam ugodno iznenađen i odzivom i pozornošću polaznika i organizacija je stvarno na jako visokom nivou. Naravno, mi koji dolazimo iz Zagreba uvijek smo oduševljeni sa gostoljubivošću i otvorenošću mentaliteta.